Dobar večer svima i ja sam prvi puta večeras u Novom Sadu i moram zahvaliti Kulturnom centru što nas je tako lijepo ugostio u ovako lijepom gradu, slikovitom malenom gradu koji evo još uvijek trpi božićne i adventske ukrase, ali zbog i unatoč ovom kišnom i tmurnom danu zadržava nekakav šarm. A šarme svakako imaju ove fotografije sasvim različitih poetika, dvojice bitnih protagonista zagrebačkih ulica, zagrebačkog kulturnog života, dvojice velikih hrvatskih fotografa Mije Vesovića i Jovice Drobnjaka, koje na prvi pogled su posve različite. Jovica Drobnjak radi apstraktne slike, apstraktne fotografije, fotografije u kojima uzima dijelove, uzima komade stvarnosti koje ga fasciniraju. To je jedna ograda u Zagrebu i jedan spomenik na Petrovoj gori, remek dijela Vojina Bakića koji je trenutačno privremeno u derutnom stanju. Od njih uzima linije kod ograde, te krute linije koje izgledaju poput noževa, kod spomenika izvijene linije koje izgledaju doslovce poput ženskih tijela na nekim ovim krevetima, imaju tu senzualnost. I od njih čini, zapravo, kao što sam kaže, ilegalne iluminacije. Od njih je slika svjetlom. A slikanje svjetlom, to je ono što uvijek Mijo Vesović kaže da je njemu najdraža rečenica u Bibliji, neka bude svjetlo, zato što fotografija ovisi o svjetlu. On je osvjetlio mnoge likove u svom životu, tako vidimo niz protagonista zagrebačkog života, vidimo niz njegovih autobiografskih kolaža koji govore o njegovom članovima njegove obitelji, njegovim fascinacijama, načinima na koji on kombinira svijet, lakoćom koji on prihvaća svijet, a to vidimo također i na ciklusu fotografija koje su nastale u Njorku kada je samo iz limuzine fotografirao taj veliki grad, puno veći grad recimo od Novog Sada, ali on njemu dao također jedan šar gotovo kao provincijskog gradića u kojem on kao mali fotograf, mali čovjek može vidjeti velike stvari. Toliko od mene, uživajte u fotografijama Mije Vesovića i Jovice Drobnjaka. Hvala.